Sve vas srdečno pozdravljam ispred svojih suradnika grada Velike Gorice i u svoje osobno ime. Poanta i smisao ove današnje presice je upravo da stanovnici i naši sugrađani grada Velike Gorice koji imaju djecu u predškolskim ustanovama, u osnovnoj školi i u srednjoj školi, te dijelom i studenti mogu znati na što mogu u ovim vrlo izazovnim i teškim trenucima računati kao materijalna pomoć što bi njima trebalo znatno olakšati njihov kućni budžet. U predškolskom odgoju dakle, biti će upisano ove godine oko 600 djece, dakle 200 novih mjesta će biti osigurano proširenjem kapaciteta koje smo napravili. Prošle godine znate i sami da smo otvorili i ovaj vrtić u ruralnom dijelu u naselju mjestu Selnica kao dio područnog vrtića. Proširujemo Koprivničku ulicu, vrtić u Koprivničkoj ulici Žirek u samome gotovo centru grada. Proširujemo kapacitete u naselju Lukavec gdje smo prošle godine također otvorili područni vrtić i završavamo vrtić u Maloj Buni koji će također otvoriti kapacitete za dodatne upise u ovoj kvoti 200 koje sam govorio. Otvorit će se također, kada govorimo o samome ruralnom dijelu, urbanom dijelu i vrtiću u našemu komunalnom centru Goričanka, ono prizemlje koje je bilo do sada neiskorišteno, biti će od jeseni u funkciji dječjih vrtića. Sa time grad Velika Gorica prelazi 85% ukupne djece predškolske dobi koja će biti upisana u predškolske ustanove, čime zapravo dolazimo vrlo blizu onog europskog standarda kojemu težimo. Kada govorimo o proširenju kapaciteta dječjih vrtića i svemu onome što radimo na tome području, svakako treba istaknuti da je u mjesecu veljači i mjesecu ožujku za sve naše polaznike redovnog predškolskog programa dječji vrtić bio u potpunosti besplatan. Također, kako smo vidjeli, tada je bilo zbog pandemije COVID-19, danas vidimo da osjećamo još posljedice pandemije COVID-19, te da zbog inflacije, povećanja cijene energenata i svega, treba je dodatna pomoć našim roditeljima, pa ćemo i u mjesecu srpnju također u potpunosti osloboditi roditelje koji imaju polaznike u našim dječjim vrtićima od njihove roditeljske uplate. Kada govorimo o nekim daljnim planovima i budućnosti, u planu su tri objekta s kojima želimo ići u narednom razdoblju kako bi održali, unatoč tome što nam je konačni cilj besplatan vrtić, da ne srušimo standard ni u kojem smislu, nego da proširimo sve one grupacije i sve ono što bi interesna skupina roditelja željela imati, Montessori program, strane jezike, sportske programe i sve ono, engleske grupe, njemačke grupe i sve ono što bi zapravo u jednom modernom europskom gradu jednoj djeci trebalo biti na usluzi. U osnovnoj školi djeca će osigurano od Vlade Republike Hrvatske za jesen dobiti osnovne udžbenike. Grad Velika Gorica kao i prošle godine osigurat će radne bilježnice i sve one dodatne materijale koje su potrebni, tako da roditelji mogu računati s tim na jesen i ne moraju imati dodatne troškove osim onih osnovnih bilježnica i pernica te što ide uz prvi dan škole. Proširujemo u osnovnim školama kapacitete produženog boravka. Svi znamo i svjesni smo situacije u kojoj se nalazimo kada produženi boravak i svake godine vidite da proširujemo upravo te produžene boravke jer oni znaju zapravo gdje će roditelji s djetetom, pogotovo malim djetetom kada u 12. već u prvom razredu završi nastava, te će u osnovnoj školi Habdelić i Kvaternik biti dva nova produžena boravka. Kada govorimo još o osnovnim školama, treba reći da nastavljamo sa započetim prije nekoliko godina gdje smo bili zapravo dojeni i prvi u tome asistentom u nastavi, 66 asistenata u nastavi će biti financirano iz europskih sredstava, te oni svi koji nisu uspjeli zadovoljiti uvjete europskih sredstava, a stručna komisija i tim smatraju da im je potreban asistent u nastavi, njih 10 će biti financirano iz sredstava proračuna grada Velike Gorice.
školaca i srednjoškolaca nastavljamo sa stipendijama, 50 stipendija ćemo podijeliti koje idu kroz cijelu akademsku godinu za po uspješnosti. Napravimo u Gorici dan karijera gdje ćemo adekvatno probati skupiti sve one relevantne subjekte za srednje škole i fakultete i probati približiti profesionalnom orijentacijom svim našim i kako učenicima osnovnih škola i srednjih škola, tako i roditeljima, koje zvanje, koje zanimanje i što bi adekvatno bilo za njihovih roditelja, jer smatramo da nema boljeg ulaganja u ništa osim u obrazovanje, jer ono znači samim tim budućnost. Na samome kraju, uistinu evo iza mene su ljudi koji su zaslužni za sve ovo o čemu ja sada govorim, na čelu sa zamjenikom mene kao gradonačelnikom, zamjenikom gradonačelnika, predsjednikom vijeća, pročelnikom za školstvo, voditeljicom za predškolski odgoj i ravnateljicama vrtića, te se, kako se zahvaljujem njima, želim zahvaliti i svim odgajateljicama i odgajateljima, nastavnicima i profesorima koji zapravo sve ovo što ja danas govorim osjete najteže i najgore smislu na svojem vremenu i želim reći da prepoznajemo njihov trud, njihov rad, će ćemo svakako gledati i biti u narednom vremenu refundirati i podići standard kvalitetu i povećanje plaća što oni apsolutno zaslužuju s obzirom na standard koji smo si sami zadali.